tebe se, Gospodine, uzdam. Hvala Nisus i Marija, poštovani slušatelji. Dobrodošli u emisiju u kojem nastavljamo govoriti i govorimo u ovom tjednu o blaženom Alojziju Stepincu, a s nama je ni više ni manje nego monsignor Josip Mrzljak, biskup varaždinski u miru. Oče biskupe, hvala Nisus i Marija, dobrodošli na valove Radio Marije. Uvijek je hvalen i pozdrav svima vama, svima slušateljima. Za početak da vas pitam, kako bi nekom strancu, recimo nekog ko možda nije upoznat sa hrvatskom povješću, kako bi njemu opisali blaženog Stepinca? Pa to je teško reći ako baš nije upoznat, ali u svakom slučaju trebalo bi početi možda od njegovog djetinjstva, njegovog puta prema svećeništvu, njegovog biskupstva. Sigurno da je on toliko... ja bih rekao i puno toga u njegovom životu ima o čemu bi se moglo razgovarati, ali u svakom slučaju bi čovjek mogao reći da je to bio jedan pravi Boži čovjek, jedan svet čovjek za kojega ja duše ne bi odmah u djetinjstvu rekao da je to svet, jer da kako nisam imao neki pojam o svetosti, sam mislio da je to netko tko ne stoji ovdje na zemlji, a on je bio čovjek na zemlji, čovjek s kojim se moglo razgovarati, čovjek pristupačan svakom čovjeku, ma nabrojati puno toga onog opće ljudskih kvaliteta koje on je posjedovao i sigurno da bi onda o tome se moglo puno više razgovarati nego da se može u nekoj rečenici samo reći nešto o njemu. Tako da je to dosta, dosta jedan širok pojam o čemu bi se moglo razgovarati o njegovom životu. Mislim da naše slušatelje najviše zanima nekako vaš osobni doživljaj, jer ako smo dobro shvatili, vaša baka je sestra blaženog Stepinca, a blaženi Stepinac je bio i vama svjedok na samoj krizmi. Tako je, da. Dobro, da to je svakako jedan doživljaj, ajde recimo jednog dječaka od 10 godina. Sad možete zamisliti kako sam ja to sa svojih 10 godina kada mi je on bio kum na krizmi ili možda kada sam ga prvi puta upoznao u Krašiću kada je tamo došao 5.12. u oči Nikolinja 1951. Ja sam bio prvi razred osnovne škole. Ja sam slušao kako mnogi pričaju. Iako se to malo govorilo, onda nije se baš i smjelo previše govoriti o njemu kao visokom velikom čovjeku crkve, jer uvijek je bila puno sve udbaša, puno razno raznih komunističkih prisila, tako da je to dosta teško iz te perspektive reći. Dakle, ja sam ga gledao kao 10-godišnji dječak i sigurno da sam ga onda susretao i u crkvi, da sam mu ministrirao, da sam na neki način mislio, evo, to je jedan čovjek kojega smo mi zvali u kući Vujac, on je naš, dakle, rođak, Vujak, kasnije mi je bio kum na krizmi iste te druge godine, dakle 52. čim je on došao u Krašić, ja sam već nakon prvog razreda išao na krizmu, i doživljavao sam ga kao nekoga ko mi je blizak u rodbini, koji se dosta raspitivao i brinuo i prilično je za mene, ali i za mnoge druge ljude. Ja sam već kao dječak u 45. godini, odnosno dakle kad sam imao godinu i par mjeseci, ostao bez oca kojega su mi odveli komunisti, ne znamo nikada za njega. Tako da je i on, a i druga rodbina, onda su nekako imali taj jedan osjećaj prema meni, možda se malo trebalo više brinuti nego za neke druge koji su imali roditelje. Tako da sam ga doživljavao u jednoj blizini kojega sam svaki dan susretao, ali on se i odnosio prema nama kao prema djetetu. Nije on, onda nismo i mogli s njim razgovarati, ne znam, o nekakvim velikim stvarima, nego jasno o ministriranju, o svetoj misiji, o molitvi, o rodbini, o tome kako je u školi, kako smo, tako. Dakle, to je bio susret, dakle, jednog 10-godišnjeg dječaka sa čovjekom koji je
došao nakon Lepoglave u Krašić i da tako, tamo nastavio svoje uzništvo do smrti da 1960. godine. A čega se sjećate sa samog primanja sakramenta krizme? Pa sjećam se da kako da je to, prvo je on trebao imati krizmu, međutim je došla zabrana jer su mu rekli da on je tu u zatvoru u Krašiću i da on ne smije imati javne nastupe, dakle sa mitrom i štapom kao što biskup to danas ima na krizmu. I tada je nastala jedna velika potraga za, u zadnji čas za biskupom, tako je da je tada u Krašić došao đakovački biskup Bajerlein, a isto tako i zagrebački pomoćni biskup Sali Sevis, koji su onda imali krizmu. Tako da je on meni stajao kao što kum stoji i drži desnu ruku na desnom ramenu, tada su se još vezali vrpce oko čela, on je vezao tu vrpcu, dakle bio mi je baš ono pravi kum koji je stajao iza mene. Tada nije bilo koncelebracije, nego je biskup imao misu, a on je tamo klečao za vrijeme svete mise. Da kako da se to onda sjeća malo da smo bili na toj svetoj misi, a sjeća se baš ono djetinjske, da bih rekao, događaja. Biskup Bajerlein bio dosta visok, pa je imao mitru, a bilo je vječno svjetlo dosta onako nisko spušteno, i kad je išao pa mu je mitra zapela i pala na pot. Evo, to je, to se može ovako jedno dijete sjećati toga događaja. Da kako da se sjećam, danas je bilo jako, jako puno. To je bila prva krizma nakon drugog svjetskog rata. Tu je bilo krizmanika jako puno, i mali i velikih. A blaženi Alojzije je tada rekao župniku: župniče, svi koji idu u školu neka idu na krizmu, treba će im snaga Duha Svetoga u toj školi. Evo, to je bila ta jedna vjera koju i danas spominjem kada se govori o pripremi za krizmu i kada se pita u kojoj dobi bi trebalo primiti krizmu. Evo, on je bio taj koji je rekao: treba će im snaga Duha Svetoga. I to je ta vjera. A mi smo se dakako malo pripremali, učili najosnovnije stvari iz vjeronauka, ali važna je bila zapravo priprema u obitelji, obiteljska molitva, sveta misa često, i dakako od tada sam počeo onda i ministrirati, učio latinski. Ali evo, to je doživljaj, ja bih rekao, toga dječaka od 10 godina koji gleda svijet nekakvim možda drukčijim očima onda nego što sam mogao kasnije, kada sam puno toga doznao, i pogotovo ne kada gledam danas iz jedne druge perspektive o svim tim događajima i o njegovoj osobi i o njegovoj ulozi i u crkvi i u društvu. Zanima me i sam život u Krašiću. Ako se sjećate ili možda ste čuli od starijih, kakav je bio život u Krašiću prije nego što je blaženi Stepinac smješten u kućni pritvor, a kakav je bio nakon od tog trenutka? Je li se tu nešto promijenilo? Pa svakoga da se je promijenilo. Krašić je jedno bilo poljoprivredno mjesto. Ljudi su se bavili poljoprivredom, sijali su kukuruz, pšenicu, imali su vinograde, sadili krumpir, sve ono što je bilo potrebno za jedno domaćinstvo. Bilo je to, dakako, još uvijek svježe uspomene iz drugog svjetskog rata, ali onda dolaskom blaženog Alojzija mijenja se. Dolazi milicija tadašnja, to znači barem 20 milicajaca se doselilo u Krašić. Oni koji su morali neprestano stražariti kraj župnog stana, tako da se to puno toga se onda mijenja i doživljava se na drugčiji način sve ono u čemu smo tada živjeli. Do tada smo živjeli, ja bih rekao, i svojevrsnom nekakvom mirnom životu jedne seoske sredine, a sada se sve mijenja. Krašić postaje zapravo jedno zatvoreno mjesto. Tu se može prolaziti kroz Krašić, ali milicija je ispred crkve, najprije na jednom stražarskom mjestu, kasnije na drugom mjestu. Prati blaženog Alojzija na šetnju, on smije šetati, ali ovaj milicajac ide za njim nekoliko koraka, ovisi kakav je bio. Neki su ga pustili i 50 i 100 metara znajući da neće se ništa dogoditi, a neki su mu gotovo pristajali za pete i bili za njim na šetnji.
Tako da i to mi smo ga onda gledali, sigurno je to bilo nešto novo što se događa u Krašiću za nasuprot onoga što je bilo prije. Dakle, mijenja se jedan život u Krašiću i Krašić postaje obilježen tim i sigurno da je i tadašnje društvo ne pogoduje razvoju Krašića i do današnjega dana se to može primijetiti kada se već dogodilo to iseljavanje i kada je sve manje ljudi u Krašiću. Ali onda je porastao, ja bih rekao, jedan svojevrsni vjerski život. Onda smo počeli nakon nekog vremena ne samo da bi dolazili na svetu misu, nego svaku večer mi koji smo bili bliže crkvi smo se okupljali u crkvi na pozdravljenje i onda smo molili zajedno s njim krunicu. Molili smo, uglavnom su to bile starije žene i mi djeca, jer ljudi su bili na poslu, nisu mogli dolaziti, trebalo je one dnevne poslove obavljati, a mi smo onda dolazili na molitvu krunice, tako da je crkva još više postala nekako središte jednog duhovnog života, kojega i mi tada mladi možda nismo toliko još shvaćali, ali sigurno je to duboko utisnuto nekako i u naš život u vjeri koji smo tada ulazili. Ponekad možda malo i sa nekakvim teškoćama, radije bismo se možda nekada malo igrali negdje vani, ali onda ipak su roditelji i stariji nas upozoravali da bi trebalo doći zajedno sa tada nadbiskupom moliti zajedno krunicu i biti na toj svojevrsnoj večernjoj molitvi. Imate li kakva saznanja, sigurno ste pričali, što je ostatak rodbine pričao o blaženom Alojziju u to vrijeme i poslije, nakon smrti? Pa mislim, oni smo, prihvatili smo ga, ja sam samo gledao, on je čak dolazio recimo u našu kuću kad je išao na šetnju, posjetiti svoju sestru, moju baku, ne? Ali bilo je to samo jedanput ili dvaput, jer ako bi milicajac došao s njim na vrata, onda više rekao, ja vas više neću posjećivati. Ona baka je dolazila k njemu, mi smo mogli doći, nekad mu je poslala nešto, ne znam, zaklala neku kokoš ili gusku, ili prije Božića rekla, ajde to sad nesi tamo vujcu na Farof, nek imaju oni za Božić. Tako da su ljudi su pomagali. Bila je nestašica, ali od svega onoga što su imali, puno toga su dali. Tamo je bio je župnik, 5 časnih sestara, dakle njih 7, trebalo je to i prehraniti, ali mislim da nisu nikada bili baš gladni, nego su uvijek uz pomoć dobrih ljudi imali onoga što je bilo njima najpotrebnije. I osim toga, i oni su imali zemlju. Župnik je imao livadu, imao je neke njive, imao je vinograd kojega je obrađivao, ali su i drugi donosili grožđe, tako da su imali vina u svojem podrumu, imali su i u dvorištu svega onoga što su drugi na selu imali, hranili su i svinje da imaju, da mogu zaklad, da imaju onda preko zime nešto, da imaju masti, svega onoga što je bilo potrebno jednom seoskom domaćinstvu, to su i oni imali uz pomoć svi dobri ljudi. Na poseban način, da kako, to je bila onda rodbina koji je još bilo, evo i sestre, neke kardinalove, tako da se živilo jednim eto, životom, ja bih rekao, za tadašnje prilike i normalnim životom, ali uz uvijek svijest, evo tu je sada netko koji je ipak najviše trpi među nama i tek malo pomalo kasnije sam ja postao svjestan što zapravo znači to biti sada zatvoren tu, kada se do njega ne može, nema telefona, ne smije se k njemu dolaziti sa strane, mi domaći možemo, ali čak smo nekada pokušavali i neke sa strane prevesti da milicija ne opazi, da oni dođu do njega, bilo je takvi susreta. Dakle, to je bilo za čak nekada malo i zanimljivo nešto učiniti, da prevarimo tu miliciju, da ih zavaramo, da se može ipak susresti s nekim ljudima ili dobivati neku poštu preko, ne preko pošte redovne, jer to nije bilo moguće, nego upravo preko ovakvih nekih susreta koji smo pogodovali da bude, da mu bude ipak lakše u tim njegovim, ja bih rekao, zapravo ja tada nisam razumio što znači to da je on u zatvoru, pa kako se smije šetati
kuce ja šećem, dakle, do kranica župe, ali do duše, evo, taj milicajac koji je za njim išao, to je nas djecu i zanimalo, kako on pušku ima, zašto to nosi, tako da su to bili jedni malo drugčiji razgovori među djecom, a sigurno da su stariji ljudi već znali što se je dogodilo njemu u životu i zašto je ovdje i zašto zapravo trpi tom svojevrsnom zatvoru. Oče biskupe, sada bih prošao neke možda događaje koji su vezani uz Stepinca, pa da čujemo možda vaše impresije. Gdje ste bili kada je blaženi Alojzije preminuo? 10. veljače, znači. 10. veljače sam bio u sjemeništu na Šalati prvi razred. Ja sam, dakle, za taj najprije godinu prije, 59. sam krenuo u sjemeništu, oprostio sam se s njime. On mi je dao čak i neki novac, malo mi je pomagao jer bili smo siromašni. Za Božić sam došao kući, opet sam došao k njemu, malo neki su me na Šalati zamolili neka dam sličice da ih on potpiše. I on je potpisao, ne znam koliko sam, jedno 10 tih sličica, da bi mogao drugim. Ja nisam uopće mislio šta mi to uopće treba te potpise. Začuvao sam samo jednu jedinu. Kamo jedva se negdje stisnuo na jedan mali potpis da mi to. I vidio sam da je on već, dakle, bolestan, ali nije to još bilo onih znakova, uvijek je to bio. I onda sam bio na Šalati kad je 10. veljače došla vijest, umro je. Mene je pozvao tada rektor Anđelko Jurić, on je znao da sam ja, evo, u rodu i da tada se govorilo da će biti pokopan u Krašiću i onda on meni kaže, evo pa ti onda pođi u Krašić na sprovod. Ja sam krenuo u Krašić, bila je to samo jedna veza na dan jednim autobusom. Došao sam tamo na glavni kolodvor gdje ide autobus, već njih su puštali u Krašić, kaže ne može se u Krašić. Onda sam ja kupio kartu do Pribića, to je susjedno selo, kaže autobus u Krašiću ne staje. I jedva smo nekako ušli u autobus, bilo je dosta puno ljudi, međutim ipak je autobus stao u Krašiću, ja sam tu izašao dakako i odmah u crkvu gdje je on ležao na odru. I tada je već tu večer došla vijest, ipak neće biti pokop u Krašiću nego u Zagrebu. I onda sam drugi dan opet morao ići u Zagreb, tu su opet bile peripetije, prolaza, sve je Krašić opkolen sa policijom, nikud se ne smije i onda smo negdje stajali tamo, onda ipak došla nekakva naredba da se rodbina pusti, tako da je to bilo dosta ovako, ja bih rekao i zanimljivo kako su opkolili Krašić, kako su se zapravo mrtvoga bojali više nego živoga i kako su blokirali su i Zagreb i Krašić jednostavno, tako da sam evo tog 10. sam odnosno 11. sam išao u Krašić i onda sam se opet vratio da bi došao na sprovod u Zagrebu 13. veljače. Kakva je, ne znam kako da kažem, kakva je bila atmosfera u Zagrebu među narodom? Što su pisale novine? Da, bilo je blokirano. Zagrebu se nije smjelo dolaziti. Dakle, i vlakovi, i autobusi, sve je to bilo blokirano. Ali ljudi su ipak, to je jednostavno taj osjećaj, čulo se, jednostavno sjećam se jednoga kratkoga napisa u Vjesniku gdje je sa nekoliko rečenica napisano umro, a Stepinac. Onda tamo umro je zagrebački nevesel koji je osuđen, bio, evo umro je, nije pisalo ništa o tome pokopu, jednostavno bila je jedna mučna atmosfera tog udbaškog pritiska, komunističkog pritiska, kao da su se evo sada još više uplašili njega mrtvoga nego živoga. I to se vidi, ja bih rekao, do današnjega dana, da on još uvijek nije doživio onu važnu zadaću i ulogu koju je imao i u crkvi, i u društvu. Mislim da bi to tek se dale treba još uvijek razvijati i više o tome i govoriti i pisati i o tom vremenu koji je bio tada i ono što se i danas još uvijek može na neki način događati, iako smo sada u demokraciji, ali još uvijek postoje oni koji misle da je on zaista bio nekakav, ne znam, da ne kažem zločinac ili šta, zašto je već osuđen. Doduše,
skinuta je ta presuda, niko to više, ali još uvijek postoje neki koji će mu podmetnuti ono što on sigurno nije učinio kao zagrebački nadbiskup. Kako se vi osobno nosite s tim optužbama? Pa, kao što je i on. On nije, dakle, on je to strpljivo podnosio te optužbe, on je znao da mu njegovo savjest čista. To je ono, kad mi čujemo moje savjest čista, mislim, to je ono što zaista čovjeka ohrabruje. On je čist, on je, savjest mu je čista, on je čovjek istine, a sada on je rekao, ja sam vaši ruka, možete raditi što hoćete. I sigurno da je to jedan put oko svima nama, kako je važno u životu raditi tako da savjest čovjeku bude čista, a može prolaziti kroz teškoće. Bože moj, pa koliko je to mučenika kroz povijest crkve bilo i dan danas. Najprogonjeniji su zapravo kršćani u svijetu i danas. Dakle, taj progon kršćana, progon onih koji svjedoče o istini je i dan danas prisutan, tako da je to zapravo uvijek jedan putokaz. I danas kada se govori o tome da bi trebalo ga proglasiti svetim, on je blaženik, ali ja bih rekao, važnije je zapravo da mi ga slijedimo nego da ga se proglasi svetim. Jer kada se proglasi svetim, onda bi rekli, dobro, sad je došao vrhunac, ali treba zapravo sada ga slijediti u životu, svi, ne samo svećenici, ne samo kršćani, nego svi ljudi dobre volje trebali bi vidjeti kako je taj čovjek živio i kako ga možemo nasljedovati, koje su te vrijednosti koje treba nasljedovati. I onda bi on zaista bio na neki način još više prisutan u našem društvu, ne samo u crkvi, nego općenito u povijesti hrvatskog naroda. Pa može sada jedan drugi događaj, a to je kada je blaženi Alojzije proglašen blaženikom, znači 3. listopada 98. u Bistrici. Koje su onda emocije navirale kod vas i sjećanje na taj događaj? Da, ja sam tada već bio na Kaptolu kao kanonik i bio sam u organizaciji, ne, da malo krivo sada kažem, dobro, to je, ali dobro, to je sigurno jedan poseban osjećaj, ali zapravo on je za mene svet prije, sad da li će ga neko proglasiti blaženi svetim, zapravo to je nije toliko važno, nego taj osjećaj sigurno da evo i danas kad idemo u Krašić, onda smo nekako, se sjećamo svih tih događaja. Upravo ovih dana se priprema evo i u Krašiću proslava Stepinčeva, ali evo na poseban način mogu i vama sada kao nekakvu ekskluzivnu vijest reći, da sam dao da se napravi bista majke blaženog Alojzija, majke Barbare, kao i to će biti blagoslov i otkrivenje za majčin dan 14. svibnja ove godine, jer mnogi govore upravo o ulozi majke u odgoju onoga koji raste kao čovjek. Mi svi kažemo, evo, prije 125 godina rodio se, ali pitanje tko ga je rodio? Kako je ta osoba, kakva je ta žena? Mislim, već sam čuo to jedan put od jednog monsignora u Rimu, koji je rekao, pa zapravo bi njegovu majku trebalo proglasiti blaženom i svetom, i ja stojim iza toga. Mislim da je to zaista jedna sveta osoba, svetica, koja možda nikada neće biti proglašena, ali vidim nekada kako upravo Papa Franjo proglašava čak neke roditelje svetih, svetima, jer su oni zapravo odgojili sveca. Majka Barbara je toliko molila i nadala se i trpila za njega da je zaista ona sveta osoba i mislim da evo, želimo i promovirati upravo ulogu majke i roditelja općenito u odgoju djece. A možemo možda nešto reći i o majci Barbari? Znam da je ona imala, ona je bila baš čovjek molitve i postila je 3 puta tjedno, srijeda, petak, subota. Kakva su sjećanja vam na samu majku Barbaru? Pa ja se nje ne sjećam, ja sam imao 3 godine, dakle 47. kad je ona umrla, ja sam imao 3 godine, vjerojatno sam nekada bio s njom se susreo, ali nije mi to ostalo u sjećanju, ali u pričanju sam sigurno kasnije to čuo od njezine djeci, dakle od moje bake, od drugih
rodbine, o njezinoj ulozi i svem onome, a na poseban način njezinu vjeru. Kada su javili sa bojišta u Italiji, poginuo je. Ona ne vjeruje. Ona dalje moli da on bude svećenik. Kada on kaže, ne idem putem svećeništva, oženit ću se i biti ću, bavit se poljoprivredom. Ona ne vjeruje, nego moli za svećenika. Mislim, koja je to vjera? Koja je to čvrsta vjera? Kada ono čovjek misli, sveti je, sve molitva ti više ništa ne vrijedi, ali ona i dalje ustraje, moli, posti i sigurno da i njega i svu drugu svoju djecu odgaja u tom duhu, u toj vjeri, a na poseban način ipak je ona osjetila da je on nešto posebno i ona ustraje u toj moliti, pohađa ga u Lepoglavi dva puta i onda evo umire, a da on nije mogao doći niti na sprovod, niti se mogao na neki način s njom ono pozdraviti, a makar je bila ono Lepoglavi pa su se malo zadnji put vidjeli. Osvrnuo bi se na još dva neka faktora ili vida blaženog Alojzija, a to je pitanje je li blaženi Alojzije bio čovjek molitve i kako komentirate to da je on uistinu bio kao jedan stup katoličke crkve kroz zapravo tri poprilično teška režima politička. Imali smo Kraljevinu Jugoslaviju gdje je bio taj nekakav srpski centralizam, imali smo onda nezavisnu državu Hrvatsku i onda komunističku Jugoslaviju, ali on je uvijek kao bio nekakav svjetionik. Da, on je sigurno ono, evo, prvo sigurno da je bio čovjek molitve. Recimo spomenuo da smo zajedno s njim molili krunicu, da smo ga vidjeli na svetoj misiji, a da smo ga vidjeli i ispred župnog stana kako moli časoslov. Dakle, sigurno je ne puno vremena provodio u molitvi i tu je crpio snagu. Crpio snagu za sve ono što ga je u životu snašlo. I dakle, sigurno za onaj teror jugoslavenski prije drugog svjetskog rata. I zato možemo gledati taj osjećaj kada se pojavljuje ta nezavisna država Hrvatska. On je sigurno bio radostan, evo, možda ćemo biti sada slobodni, ali sigurno čim je vidio da to nije onako kako je on to zamišljao, da je on bio protiv svega onoga što se zlo događalo, nije on htio recimo da ta sloboda bude pod svaku cijenu, pod nekakvim terorom, nego jednostavno on je želio slobodu hrvatskog naroda, ali je upozoravao da se ne smije činiti zlo i da bilo mu je teško kada je opet došao komunistički sustav za kojega je on upozoravao još za vrijeme stare Jugoslavije, kada se komunizam pojavio u Rusiji, on je rekao da je to veliko zlo, najveće zlo koje se pojavljuje u čovječanstvu. I kada danas mi gledamo taj rat u Ukrajini, a upravo je to taj komunizam koji još uvijek živi i tek sada vidimo koliko je to zlo koje se i danas događa, a koje se događalo kroz evo naših skoro 50 godina kada smo živjeli u komunizmu, kakva su sve zla se događala i što je on se morao doživljavati iz dana u dan kada su mu javljali o tim raznim vijestima. On je bio svjestan, recimo znao je za mojeg oca kojega su komunisti negdje odveli, ubili, ne znamo ni danas gdje. Zato je možda prema meni bio i malo, ja bih rekao i više, imao nekako i brige i taj jedan osjećaj da se raste bez oca i da je taj komunizam toliko zla nanio i mnogim drugima, ne samo meni, nego i mnogim drugima. Tako da je tu njegova čvrstina, jakost koja izvire iz vjere, koja izvire iz njegove molitve. To je ono što je njega vodilo kroz život i kroz sve nevolje koje je prolazio i one ratne strahote dok je sam bio vojnik, ali kasnije kada je primio taj teški križ i službe nadbiskupa u Zagrebačkoj biskupi, kada su mnogi mislili sada će biti neki nadbiskup, neki profesor učeni, ali eto dolazi taj mladi čovjek koji je zaista, vidi se da je to bila providnost Božja, djelo Duha Svetoga da on bude imenovan i da on vodi hrvatski narod i zapravo mu daje putokaz kojega je hrabro primio i kardinal Kuharić i koji nam i danas svijetli u svim našim hodu kroz povijest. Uvijek kažem, bit će ovo zadnje pitanje, ali moram vas, oče biskupe, još pitati jedno pitanje koje je povezano naravno s našim blaženim Alojzijem.
Sjećanje na tadašnjeg župnika Josipa Vranekovića. O, to su posebna sjećanja, to je sigurno jedan poseban svećenik koji je nas okupljao, nas mlade, recimo tamo 7., 8. razred, kaže vi ćete sada ići u srednje škole, pa nas je on okupljao i poučao latinskim. Nije on, nema govorio vi ćete o sjemenište, nego evo ako budete išli u školu, vi ćete onda malo, dobro će vam doći. Da kako da je malo planirao da bismo se mi i onda tako iz moje generacije smo krenuli trojica u sjemenište. Onda je prije toga svi isto. Bilo nas je dosta iz, ali u sjemenište se slalo ljude da se mogu i školovati, da mogu i u nekim drugim zvanjima, možda ako ne ustraju prema svećeništu, da idu u druga. Tako da taj župnik Vraneković je zaista bio jedan čovjek koji je evo, osjetio i koji je sam prošao kroz zatvor i znao je što treba evo, činiti u tom vremenu. Poseban je to jedan čovjek i o njemu bi se dalo puno toga pričati, o njegovom utjecaju koji je on imao i šta je sve pretrpio uz Blaženog Alojzija u Krašiću, što je sve činio. Mene je na poseban način, već kada sam bio i prvi razred srednje škole i kasnije sam s njim dosta, da li onda ga je zahvatila i bolest i on je već polako isto na neki način pripremao se za odlazak iz ovoga svijeta, ali zaista je bio čovjek nekako inicijative koji je nešto želio učiniti, a teško je u onom vremenu i mogao više nego što je zaista učinio i sigurno da i on je jedan od onih o kojima bi se moglo govoriti o njegovoj svetosti. Oče biskupe, evo, zahvaljujem vam što ste izdvojili svoje slobodno vrijeme za naše slušatelje. Možda još koja završna poruka za naše slušatelje? Pa završna poruka bila bi to da ne trebamo previše razmišljati hoće li biti proglašen svetim ili nego da li ćemo mi ići tim putem svijeta. Da li je on nama poticaj svima i nama koji smo vjernici, ali i onima koji nisu vjernici, koji vole hrvatski narod, da li je on nama svima poticaj da ga slijedimo u njegovom životu. To je zapravo važnije. On sigurno neće biti ni veći ni manji da li, ako će biti proglašen svetim, ali mi možemo biti veći ako njega slijedimo i zato zaista je potrebno je na neki način se njega sjećati, proučavati ono što je on naučavao, a hvala Bogu imam puno toga i njegovih knjiga i njegovih spisa, možemo to čitati, možemo od njega učiti i na neki način upravo u tom njegovom svjetlu i na neki način usmjeravati svoj životni put. Hvala vam još jednom, oče biskupe, a dragi slušatelji, bila je ovo emisija u kojoj smo čuli osoban doživljaj Blaženog Alojzija Stepinca od strane monsignora Josipa Mrzljaka, biskupa Varaždinskog u miru. Emisiju je uredio i vodio Andrej Paulus. Ostanite dalje uz program Radio Marije. Hvaljen Isus i Marija.